Hoće li vam za pobjedu biti dovoljni glasovi HDZ-ovih birača i partnera ili želite iskoristiti evo i ovu priliku da pozovete birače s ljevice da glasuju za vas? Biću apsolutno predsjednica svih građana Republike Hrvatske. Obraćam se svim građanima. Poznato je da ljude ne dijelim ni na ljevicu, ni na desnicu, ni na naše, ni na njihove. Obraćam se svim građanima koji žele bolji život, koji žele gospodarski napredak, koji žele bolju socijalnu situaciju. Ne dijelim ljude ni po kojem načelu i ne želim se dodvoravati apsolutno nikome, ničijim biračima, jer mislim da je to neiskreno. Mislim da je bitno da ljudi prepoznaju program, a moj program jest za bolju Hrvatsku. Nudim vrlo konkretne mjere, ne apstraktne profesorske mjere promjene Ustava ili zakonodavstva, već rad, red, hrabrost, viziju, državništvo i sve ono što je potrebno da bi se državu izvelo iz krize. Potrebne su nam žurne i hitne mjere, a ne godine i godine prepisivanja zakona, pisanja novoga ustava i slično, zato što je Hrvatska u teškoj gospodarskoj i socijalnoj krizi sada. Mislim o vama građanima, bit ću vaš glas i vaša predsjednica.